Hi, za vas koji me znate, hi, ja Bruno. Za vas koji me ne znate, hi, ja Bruno. Prije otprilike godinu dana i jedan mjesec, što bi bilo u stvari 13 mjeseci, sam počeo snimati na ovom kanalu i nećete vjerovati, prvi video je bio doslovno identičan koji, vrlo sličan. Uglavnom, sjedio sam samo na drugom kraju sobe, mislim u istoj sobi, samo soba je totalno drugačije izgledala, ja sam totalno drugačije izgledao, ali sam počeo snimati. Doduše nisam siguran da li sam imao mikrofon i ove stvari. Vjerojatno jesam, mislim da jesam, mislim da sam ga imao na onako onome, za udaranje uha, nisam siguran. Ali uglavnom, da. Ovo je video broj 96. Ja sam planirao i moj neki plan je bio da taman za godinu dana, da taj video koji će izaći nakon godinu dana snimanja, da bude 100. video, međutim, ja to nisam uspio. Da li je to neki problem? Ne baš, ali, tu smo gdje jesmo. Pa idemo danas malo pričati o generalno što se desilo u mom životu proteklih mjesec dana, jer nisam me baš nešto puno viđali. Pred kraj 8. mjeseca sam odlučio da ću u 9. mjesecu isključiti svoj telefon i da ću izbrisati društvene mreže i da ću ne komunicirati s ljudima mjesec dana, da se malo odmorim. Moj plan je bio da ja kroz 9. mjesec objavljujem po običaju tih 8 videa, 16, koliko objavim mjesečno, nisam siguran, ne, niš 16, 2 tjedno, 2, 4, 6, 8 videa. I odlučio sam da ću isključiti sve društvene mreže, da neću s nikim pričati od mjesec dana. Naravno, osim ovih ljudi za koje to ne vrijedi, koji znaju zašto to za njih ne vrijedi, obviously. I u stvari krenulo je kinda onako, I onda se dosta stvari izdešavalo po pitanju tog mog nekomuniciranja s ljudi, što ja neću ulaziti u to. Ko zna, ko ne, šta da vam radim, znači ko zna pa će vam on možda reći. Ono što sam u stvari planirao napraviti mjesec dana gdje ću se mentalno odmoriti od ljudi, se u stvari pretvorilo u, za sad, najumorniji mjesec koji sam imao u svom životu ove godine, po pitanju ljudi. Opet, ko zna, ko ne, imamo 2. Ako primijetite da sam umoran, doćemo i do toga zašto sam umoran, ali taj umor koji je trajao kroz cijelu godinu, koji sam planirao odmoriti se od tog umora, od ljudi, od svega, u 9. mjesecu još uvijek traje, zato jer nisam se uspio odmoriti zbog raznoraznih situacija, ali nema veze, tu gdje jesmo. Ne bojte se, sad sam probao i skužio sam da u stvari, da ako najavim da ću mjesec dana otići sa interneta, da će se dešavati, da će ljudi me još više htjeti pričati sa mnom nego ikad kroz cijelu godinu, tako da to je oko toga. Tu by the way imam notes sa masu stvari o kojima želim pričat. Mislim da neću to, jer mi se to baš ne da. Tako da ću samo pričati ovako. Htio sam naravno pričat o svemu i svačemu što se promijenilo, ali mislim da tih mjesec dana uglavnom bilo prilično čudno. Ja sam odlučio isto u tom nekom periodu da ću sa sobom uvijek nositi ovu kameru. Naručio sam čak i dodatnu bateriju koja bi tu negdje trebala biti. Evo je, dodatna još jedna baterija. I tako da sam rekao da ću uvijek nositi kameru sa sobom i snimat ću razne stvari. Pa tako imamo jako razno, vjerojatno kroz cijeli ovaj video će vam iskakati jako puno stvari koje sam snimio, koje sam radio kroz tih mjesec dana koje nisam baš nužno snimao i objavljivao, ali jedna od stvari, ako se da primijetiti, nabavio sam svjetla nova. To sam nabavio čisto reda radi jer su mi bila cool. U Gradiški se otvorio novi shopping centar i odlučili smo da ga pogledamo. Otišao sam tamo, pogledao sam, vidio sam šta mi se sviđa i odlučio sam da ću kupiti svjetla. Ne baš nešto pametno, ali mislim kao fore. Pošto sad tamo, vi ne vidite nužno, ali mislim vidite u videu, imamo jednu lijepu dugu koja je u boji, koja svijetli, tako da ona svijetli sad tamo. Tako da sad uz krešu koji stoji gore i drži zastavu, imamo i duginu dugu u bojama svjetla. I znam, možda ste primijetili mog prijatelja Prstića tu, on je kupljen samo isključivo iz razloga za znatiželjne ljude koji će doći pitat šta ti je ruka na probaru. Još jedna od stvari koju sam radio, koju možda ste dali se primijetiti, ali u stvari ne možete ga primijetiti zato niste ni u kadru i ni uopće. Uglavnom, preokrenuo sam sobu 2 puta. Jednom sam ju preokrenuo na nešto što sam ja mislio da će funkcionirati
I onda se kasnije to ispostavilo da to u stvari neće funkcionirati, pa sam vratio sve nazad. To ima smisla u mojoj glavi vjerojatno u vašoj ne, ali ima smisla. Isto tako htio sam vas pitati da li vam se sviđaju ovakvi videi gdje ja samo sjedim i pričam o stvarima ili ste više zainteresirani za videe koji su zoom na sve strane. To je isto dobro pitanje, pošto da li bi htjeli, odnosno kao ovo je stvarno actually bit, ja bih vrlo rado htio da mi odgovorite, bar onako par ljudi u komentarima koji će mi reći, mislim da vam nije problem onako u jednoj rečenici odgovori na pitanje da li bi radije htjeli videe gdje ko prije što su bili, gdje bi Alandro s kamerom, pa kamera u rukama, pa kamera stoji, pa kamera u rukama, pa kamera stoji, ili bi htjeli videi koji bi izlazili, i onda bi ti videi izlazili 2 puta tjedno, ili bi htjeli da video izlazi jednom tjedno, ali da se za taj video, da imamo više, ajmo reći, kreativnih kadrova poput ovog sa metlom i tako neke stvari. Pa ako vam nije problem da mi odgovorite samo na to pitanje, neću vas više puno smarat. Ono što sam primijetio da mi se isto dešavalo u proteklih mjesec dana koji nisam se toliko fokusirao na komuniciranje s ljudima, iako komunicirao sam više nego što treba, ali kao, ono što sam skušio je da se više imao vremena da se pozabavim sa medom, gdje bi actually imao vremena da u danu odem s njim van, Landrem s njima van, mislim on je stalno vani, ali kao, kućite šta hoćeš. Tako da, dosta sam videa i sa njim snimao, jer tako mi došlo, realno, tako mi došlo. Tu neko prošlo. Moram vam se samo pohvaliti, ovo je random stvar koja vas apsolutno neće zanimati, ali danas, kad ja ovo snijem, to je u subotu, dan prije što vi ovo gledate, ja se nadam, danas mi je dan 800 na Duolingu, tako da sprechen Sie Deutsch sehr gut. Više manje. Danas kad vi ovo gledate bi trebala biti nedjelja, ako nije nedjelja onda se duboko ispričavam, ali sutra ja moram ići na slikanje. O da, čekaj, ne. Prije što sam otišao u Rijeku, otišao sam kod zubara, zubar je otvorio taj jedan zub koji je rekao da mora popraviti i rekao da će ga ostaviti otvoren, pa ako se slučajno nešto desi da dođem odmah kod njega pa će on to fiksat, ali dobro, i naručio me za poslije nešto, kao, bio sam kod njega prije Rijeke, pa me naručio poslije Rijeke, bla bla bla. Rijeka je se završila, nije me taj zub ništa bolio, ništa ja njega nisam osjetio. Poslije toga je bilo ono Novogradiško, pa koncerti, pa sve, pa sam bio naručen, pa sam došao, pa je umjesto tog zuba došao neki čovjek koji imao neki urgentno problem sa temperaturom, nešto, pa je mene na brzinu samo riješio, idem, tako da me naručio za još tjedan dana nakon i nakon tih tjedan dana ja dolazim i on nešto meni da anesteziju, cijelu ovu facu na kojoj je bio taj zub, meni utrne i on meni izvadi taj zub. Tako da ja sam sad trenutno osoba koja ima zub manje. Ako imate onako jeftine proteze, molim vas, komentari su vaši, pošto blago onako mislim da će mi trebati uskoro, pošto jem tek 23. Što nas dovodi do sutrašnjeg dana, odnosno danas je nedjelja kad vi ovo gledate, odnosno danas je subota kad ja ovo snimam, danas je nedjelja kad vi ovo gledate, sutradan ja idem kod zubara drugog, ne ovog svog nego drugog, koji će mi slikati cijelu čeljust, pa da vidimo jesam li ja gotov napokon sa zubarima, odnosno je li taj zub koji on izvadio završio sa svoj, mislim, ja ne znam šta da pričam, zašto, idem kad nemam pojma, rekao mi je zubar od slikaj zub i to je to. To je u ponedjeljak. U četvrtak idem kod svog zubara da vidimo šta će se desiti, šta dalje, hoće mi još neki zub izvaditi, ako mi bude izvadio, bukvalno ću plakat. Onda, pazite se ovo, u petak idem sa svojim tetkom uređivat prostor, možda ću vam snimiti nešto, možda ne znam, nisam siguran. U subotu moja tetka slavi 50. rođendan, tako da i onda vjerojatno u nedjelju idemo kod nje na ručak, pošto treba se to pojesti, popiti. Tako sam ja bar skužio, ne znam, nisam siguran, ali nije bitno, to nije bitno. Bitna stvar je da slavi se rođendan, što znači da će biti puno ljudi. Šta će raditi Bruno koji se generalno boji ljudi, ima problem sa ljudima i sve to? Pa ja sam pitao tetku da ja njoj snimim taj rođendan ko što sam snimio svoj 18. Doduše, vi ne znate da sam ja snimio svoj 18. ali imam video koji traje
sat vremena 8 minuta i 18 sekundi, što dođe 18. Uglavnom, imam snimljeno svoj rođendan. Naravno, to vam ne mogu pokazati zato jer previše ljudi ima tamo koji, to morate baš biti specijalni da vam pokažem, tako da, ali dobro. Pa sam ja rekao, tetka kao, ja mogu tebi snimiti tvoj rođendan, jel? Mislim kao. I ona je rekla, da, može, nije problem, fakat nije problem. I onda sam ja skužio da u stvari ću sa kamerom privlačiti još više pozornosti, što znači da će još više ljudi mene gledat. Ali dobro, i onda kad sam joj rekao da bi to snimio, onda mi je pala na pamet ideja da odem kupiti prskalice, pa sam otišao i kupio prskalice. I moj plan je tamo negdje poslije večere, kad padne mrak, upaliti prskalice. Neću ja upaliti svih onako 50 prskalica, nego da svi izaćemo van i da s prskalicama se slikamo svi sa dronom. Naravno, ja ću o ovome svemu što sad pričam sljedeći tjedan opet izbaciti video gdje pričam malo detaljnije o tome, zato jer čisto to ću snimat pa ću imat i footage-a i svega pa ću vam moći pokazati, tako da to, ja mislim. Evo vam za kraj snimak mene koji pokušao slagat neke puzle od nekog konja i to je trajalo predugo, tako da eto, to vam je to. Hvala kad ste gledali video, vidimo se u sljedećem videu sljedeći tjedan. Bye bye. Ako je ovaj mikrofon sad bio okrenut krivo i nije ništa snimio, ja ću polakati.